inicijativa Narod odlučuje. Evo ja također moram izraziti zadovoljstvo, zaista iskreno da je tu predstavnik Ministarstva uprave, ako se zove zamjenik ministra Kuščevića. Evo, ja bih se jedno želio možda na dva dijela, prvo kao jedno pitanje, on se replika na izlaganje gospodina Nakića, kako može neki općeniti osnovno na odluku za nastavu. Evo, spomenuli se to narodno nepovjerenje građana prema Ministarstvu uprave. To nepovjerenje zaista nije bez utemeljenja, nije neopravdano, odnosno kada smo u obzir djelatnost, odnosno djelovanje ministra Kuščevića prema samoj inicijativi konkretno Narod odlučuje, ali i prema institutu referenduma kao, ajmo reći, najizrazitije institutu izravne demokracije u Hrvatskoj. Zašto to mislimo, odnosno zašto to jesu činjenice? Gospodin Kuščević je konkretno koristeći svoj politički položaj, dakle ne svoj osobno privatni, već svoj politički položaj ministra uprave u fazi tijekom prikupljanja potpisa u više dana da je iznio zaista niz neistina, niz manipulacija protiv same inicijative, što se nastavlja i nakon toga, dakle u sadašnjoj fazi kada se ti potpisi provjeravaju. Evo imali smo jutro prošle subote intervju ministra Kuščevića gdje je zaista jedan veliki broj manipulacija protiv inicijative ponovno iznio u javnost, što je u potpunosti u suprotnosti s napomenama i s preporukama Venecijanske komisije koja tijeli na javnu vlast, na poručamo s nositeljima javne vlasti, da se suzdrže od bilo kakvog vođenja kampanje glede referendumskih pitanja i procesa. To je samo jedan segment zašto bi narod trebao biti oprezan, neću reći da nema nepovjerenja, nego bi trebao biti oprezan prema cijelom ovom procesu. Drugo, da sada idemo u detalje toga, spomenuli ste i ovaj zakon o financiranju političkih aktivnosti, izborne promidžbe i referenduma. To također smatramo dosta problematičnim iz više razloga. Prvo, moje osobno mišljenje i stvari inicijative da bi se materija referenduma kao takva trebala uređivati zakonom o referendumu koji jest zapravo svojevrsni specijalni za toga. Uređuje dakle ustavni pravo, odnosno ustavno značenje institut referenduma. Druga stvar, što ste sami spomenuli, tim zakonom se jasno izjednačuju referendumske inicijative, dakle inicijative građana, ad hoc okupljenih građana na volonterskoj bazi u jednu inicijativu koja se mjera na raspisivanje referenduma o određenom pitanju za koje ta inicijativa smatra da je društveno važno. Izjednačujete tu inicijativu građana sa političkim strankama koje imaju sa sebe organiziranu infrastrukturu, ljudske i materijalne resurse koji se jednostavno ne mogu izjednačiti sa inicijativom građana pred referendumom. To isto govori i Državno izborno povjerenstvo kada je komentiralo SDP-u zakon iz 2015. kojeg ste vi, evo da je to spomenuo, doslovno preko kirali, eventualno ste malo povećali neke brojke, možda ne i smanjali, ali to je prekopiran prijedlog SDP-ovog prijedloga iz 2015. gdje je tada u svojištenju jasno naglasio kako je to nedopustivo, kako je nedopustivo izjednačavati referendumske inicijative građana i nametati iste terete, financijske i iste zapravo stroge propise kao političkim strankama. Evo sad bih nakon tog komentara na izlaganje gospodina Nakića možda prešao na ovaj učiniti dio. Slažem se da je potrebno u velikoj mjeri mijenjati zakon o referendumu, s kojim se zaista slaže, on je pun grupa, on je zaista pisan kao da je netko jedno popodne sastavljen prijedlog zakona, bude u saborsku proceduru i on se po hitnom postupku donio, vjerojatno je bilo tako. Dakle, taj zakon je pun grupa i njega je potrebno mijenjati. Također je potrebno i naći, kao što je gospodin Zakušek rekao, jedan balans između prestanka širenja demokracije. Međutim, teško je voditi bilo kakvom balansu, kad mi imamo 28 godina demokracije, zapravo izravnu demokraciju gotovo mi ne poznajemo. Evo, mi smo svi svjesni toga da je do sada, što se tiče građanske inicijative referendumske, samo jedna bilo uspješno iz 2013. godine. Što 28 godina kada smo stvorili s drugim zemljama zapravo imamo se
uvjeti za raspisivanje referenduma, koji sve podijeljeni građani uopće imaju, to je sve dosta različito. Međutim, ovdje bih istaknuo jedan zanimljiv primjer koji postoji u 14 zemalja Europske unije, što u Hrvatskoj ne postoji, što bi se također moglo razmisliti kao jedan dodatan oblik uz referendum, a to je takozvana agenda inicijativa. Evo ja iskreno ne znam kako bi se to najbolje prevelo na hrvatski, jer da će profesor iz pravnog fakulteta to bolje znati. I to se zaista razlikuje država po država. Na primjer, u Austriji potrebno prikupiti 100.000 potpisa 8 dana. U Danskoj je dovoljan prijedlog samo jednog građanina kojeg će onda putem interneta u idućih 180 dana održavati još 50.000 ljudi. U svrhu čega? U svrhu toga da se zakonski prijedlog uputi na parlament, o kojem ima parlament dužan razmatrati. Evo jedan zanimljiv ovo čisto to spomenuo. Nadalje, što se tiče ovih točaka koje je gospodin Zapošek iznio, u velikoj mjeri se slažem s njima i u velikoj mjeri zapravo ne prate prijedlog inicijative Narod odlučuje, međutim u dosta toga se i razlikuje. Evo što se tiče izbornih jedinica, da nije potrebno zapravo bolje urediti, ujednačiti ih sada misliti na teritorijalnim ustrojem, to je činjenica, to je potrebno, na to Ustavni sud upozorava još od 2011. godine nadalje. Mi još uz to dodatno predlažemo da se u svakoj izbornoj jedinici izabere minimalno 15 zastupnika, a više u odnosu na broj birača u izbornoj jedinici. Što se tiče cenzusa, uz 3 preferencijska, odnosno preferencijalna glasa, smatramo zaista što je Venecijanska komisija ističe kako cenzus otežava ostvarivanje većeg utjecaja preferencijalnih glasova. Također, preferencijalno glasovanje bez cenzusa bi zapravo doprinijelo većoj aktivnosti kandidata, većoj demokratskoj utakmici, čak i u samih strankama. Mi danas svjedočimo to da su naše stranke na neki način toliko partijski ustrojene da je u njima demokratska borba u potpunosti onemogućena. Samim time i to izbacivanje cenzusa bi omogućilo veću povezanost kandidata direktno s biračima koji bi ih naravno izborima birali. Što se tiče propisivanja pitanja o kojima se ne može odlučivati na referendumu, to zapravo smatram iznimno opasnim rješenjem, upravo za razvoj demokracije u Hrvatskoj, s obzirom da je zbiljski ustavotvorac, zbiljski nositelj vlasničkog Ustava govori upravo na dalje što se tiče toga zašto onda postoji ovlast Ustavnog suda iz Ustavnog zakona u Ustavnom sudu da odlučuje je li neko pitanje u skladu s Ustavom ili nije. Tu možemo raspravljati o toj ideji da se ta odluka pomakne prije prikupljanja potpisa, što bi zapravo bilo i u skladu s nekim načelom ekonomičnosti cijelog tog procesa. Mogu je Ustavni sud prije odlučiti pitanje tog ustavno, da se ovo odluči ne ide u organizaciju inicijative. Ali smatramo da Ustavni sud tu zapravo jamac te ustavnosti samog tog pitanja. Ovdje se spominje zabrana postavljanja pitanja o ljudskim pravima, državnom proračunu, porezima i tako dalje. Tu postoji opasnost da se tu postavi jedna otvorena lista koju bi onda poslije bilo jako teško tumačiti. Čak i ustavno-pravnim stručnjacima, čak i sucima za Ustavnog suda. I evo jedan prema kraju, što se tiče ovoga da bi zakon treba regulirati i neka druga područja, definitivno se slažem, posebno ovo područje promatranja, što je isto u potpunosti u skladu sa preporukama međunarodnih organizacija, posebno Venecijanske komisije koja potiče da se u svim fazama referendumskog procesa, dakle gdje god se vrši neki postupak kod referendumskog procesa, da se omogući promatračima, čak i međunarodnim organizacijama da prisustuju tom procesu. Što se tiče ovoga što je gospodin Zapošek spomenuo, da bi se mogli razmisliti o propisivanju određenih uvjeta za valjanje uz odluke donese referendum tako zadnjih kvoruma, evo to bi također uputio na Venecijansku komisiju koja zapravo osuđuje i potiče države da ne ograđe nikakvu odredbu u svezi drugih kvoruma, to su konkretno 2 kvoruma, kvorum sudjelovanja i kvorum prihvaćanja. Dakle, Venecijanska komisija, citirat ću, kaže, kvorum sudjelovanja znači da interesu protivnika prijedloga da se miraju, a ne da glasuju protiv. Na primjer, ako 48% birača koristi jednog prijedloga, 5 je protiv, a 47% odluči ne sudjelovati, 5% protivnika treba
prihvaćen, čak i sa značajnom razlikom od strane većine glasača bez postignutog kvoruma, politička situacija Bosne krajnje neprilična, budući da će većina osjećati neusrećena pobjede bez odgovarajućeg naznaka. Evo, to je Venecijanska komisija kaže o tim govorima. I evo za kraj, potpise za državni referendum treba kontrolirati tim, to je u potpunosti u skladu s ovim što je inicijativa nama odlučila i predloženo Ministarstvo uprave kada je ono bilo zaduženo od strane vlade za koordinaciju cijelog procesa. Međutim, ministarstvo se na to odlučilo i također pod jednim sumnjivim, netransparentnim okolnostima nakon 3 mjeseca od predajanja potpisa, odnosno 2 mjeseca od kada je ministarstvo zaduženo da se njihovu provjeru, dogovorimo taj posao s APIS-om, ne znam sa kojim uvjetima, ne znam sa kojim kriterijima, ministar to ne želi transparentno iznijeti javnost, koja je ovdje putem preko njegovog zamjenika, pozvao ministra da zaista